Zbog još nerasvjetljenog napada na Aleksandra Vučića u Potočarima prije dvije godine, u odnosima BiH i Srbije ima mnogo nepovjerenja, ocjenjuje je predsjednik parlamenta Srpske Nedeljko Čubrilović. Nada se da će rukovodstva BiH i Srbije smoći snage za iskrenije odnose. Bojim se da mnogo nepovjerenja ima i sada postoji, obzirom da na slučaj koji ste vi pomenuli, da se napad na predsjednika jedne države koja je došao sa jednim prijateljskim stavom, sa pruženom rukom, da bude brutalno napadnut, a da ni dvije godine poslije tog napada nema odgovora ko je to, zašto, što je još važnije, s kojim motivima pokušao da uradi.